Nestalo mi je staklopera u Alfi, barem sam tako naivno mislio, jer kad sam ga dolio i dalje nisam mogao oprat šajbu. Ajmo ispitati dalje do instalacije ili do pumpe. Spojio sam multimetar na konektor od pumpe i vidim da dobiva napajanje, znači pumpa je u problemu. Kao i uvijek do sad poslužit ću se dijelovima sa ove crvene Alfe. I evo je vani, a skinuo sam i posudu sa 147. I odmah možemo vidjeti problem, treba mi pumpa sa 2 izvoda, a ova sa 156 ima samo jedan. Moram nabaviti spliter. Uzet ću onaj koji dijeli crijevo na ove dvije brizgaljke i čini se da je ovdje dolje spliter. Posuda se počela krhat, izgleda da je bila predugo vani. Ista stvar i sa pumpom, kad sam skidao onaj mali komadić crijeva puko mi je izvod. Pala je još jedna nevina žrtva ove pumpa groznice. Na projektu ne moram prati šajbu, jel da? I evo ga kompletirano, dobili smo 2 izvoda. I posudu sam vratio u auto, pospajao sam struju, pospajao sam crijeva i ajmo sad ulit staklopera i vidjeti što će se dogoditi.